Pa evo sada u Prnjavoru nije loše, ali sinoć nije tako izgledalo. Naime, Prnjavor je juče u poslijepodnevnim časovima zahvatilo snažno nevrijeme, pala je ogromna količina vode, bio je ogroman pljusak i to je napravilo dosta problema na području Prnjavora i cijele ove opštine. Naime, zaplavljeno je više objekata, voda je ušla u 10-ak kuća, zaplavljene su ogromne površine obradivog zemljišta, a u prekidu su bili i magistralni i regionalni putevi. Danas ne pada kiša, vrijeme je, da kažemo, sunčano, voda se povukla, danas nema tih problema. A evo, sa nama je načelnik Odjeljenja civilne zaštite Prnjavora, Zdenko Tupajić. Gospodine Tupajiću, evo, da čujemo od vas kakva je trenutna situacija u Prnjavoru. Pre svega, dobar dan. I da vam kažem, imali smo recimo jednu burnu noć. Znači, usled obilnih padavina koji su područje grada Prnjavora zahvatile prethodne noći, došlo je do plavljenja većeg broja naseljenih mjesta. Prije svega radi se o naseljenim mjestima Bare, Ratkovac, Donja, Ilova, Oblačinsko naselje, gdje su to bile najizraženije pojave. Pored toga, nije bilo prekida u saobraćaju, bio otežano odvijanje saobraćaja, kako na magistralnom putu Prnjavor Banja Luka, tako i na regionalnom putu Čelinac Srbac, gdje je na dva mjesta bilo isto tako otežano odvijanje saobraćaja. Bujični vodotoci su nanijeli velike količine nanosa na regionalne putove, tako da je u toku sada uklanjanje tih nanosa i trenutno su u toku preduzimanja mjera oporavka, znači na iscrpljenju vode iz poplavljenih objekata, a nakon će slijediti mjere dezinfekcije. Znamo da je još uvijek prerano govoriti o eventualnim štetama, ali može li se onako išta po tom pitanju reći? U skladu sa ustaljenom praksom, kad se završe ove mjere operativne i mjere oporavka, prelazi se na procjenu šteta. Mi imamo formalnu komisiju za procjenu šteta koja će nakon periodu izaći po zahtjevima građana i procijeniti nastalu štetu. Mislim, pored svega ovoga što je izgledalo zaista teško, relativno u mal broj objekata je voda ušla, tako da za sada imamo evidentiran ulazak vode u 10 stambenih objekata i jedan poslovni. Vjerojatno će taj broj biti malo veći dok još prikupimo konačne podatke. Evo, gospodin Tupajić, ja vam se zahvaljujem što ste bili naš gost. Evo, kao što smo mogli čuti, danas je situacija znatno povoljnija u Prnjavoru i na području čitave opštine. Još uvijek je, kada je riječ o regionalnom, o magistralnom putu Banja Luka-Prnjavor, saobraćaj se odvija usporeno zbog izlijevanja vode na kolovoz. Također se odvija usporeno još na nekim pravcima, tako da se u svakom slučaju vozačima savjetuje maksimalan oprez i brzina vožnje prilagođena u uslovima na putu. Evo, toliko za sada u ovom javljanju iz Prnjavora. Studio,